Ne prestaju se paliti lampioni u znak sjećanja i opraštanja od prerano preminule prijateljice. Mjesto na kojem je stradala u tragičnoj nesreći danas je mjesto javnog iskazivanja nezadovoljstva mladih Brođanki i Brođana. Okupili su se preko Facebooka, došli na sporno raskrižje u Svačićevoj ulici i poslali jasnu poruku što misle o ovom problemu. Problemu koji je počeo uzimati živote njihovih vršnjaka. Potaknulo nas je prvenstveno to što je naša prijateljica poginula. Osim toga ne želimo da se u buduće događaju takve nesreće. Može se dogoditi vama, nama ponovno takav tragičan gubitak i to je nešto strašno. Znači želimo da nadležne institucije koje su odgovorne za izgradnju ovog projekta kružnog toka budu upoznate s takvom situacijom u našem Brodu. Znači da znaju koliko je to zapravo velik problem i koliko je to otežano raskrižje ovdje nama Brođanima. Uglavnom mladi prosvjednici od kojih je i krenula inicijativa dobili su podršku i nekolicine starijih građana. Jedan od njih je i Ladislav koji živi u neposrednoj blizini raskrižja i gotovo svakodnevno svjedoči nesrećama. Pritrčavamo, dotrčavamo, pomažemo koliko možemo kad se nezgode same dogode, jel? Odnosno dogode kad čuješ ono bum tras, ajde pomozi, šta drugo. Isto kao i ova sta što je bila zadnja, nažalost, tragično. Mladi pozivaju odgovorne da konačno preuzmu tu odgovornost i nešto učine, a stariji znaju gdje zahtjeve usmjeriti. Združenim snagama nadaju se nešto će pokrenuti s mrtve točke. Pa s obzirom da znam tu kategorizaciju cesta kako se kreću i da je to spada pod državne ceste, odnosno u našem gradu, nam neko drugi kroji sudbinu, činjenica da i naši vrli gradonačelnici do sada, sada, a vjerojatno i od sada će pokušavati nešto napraviti, koliko je to u njihovoj moći, ali sad, Bože dragi, uvijek nam neko drugi kroji sudbinu. Mi smo, kažem, uspjeli zaustaviti onu semaforizaciju koja nije bila realna, a isto tako, kažem, rečeno nam je, dok je bio neki od gradonačelnika u igri, da će se napraviti svi ti kružni tokovi, jer sad smo pogotovo dio Europe, a mi smo onda govorili, ljudi idemo u Europu, a u Europi je normalno da su kružni tokovi, čista logika. Kružni tok jasna je poruka iz transparenata prosvjednika, ukoliko se ne pokrene rješenje ovog problema, ovo neće biti i posljednja ovakva akcija. Ne znam, razgovarali smo ako ne bude nikakvog učinka da bi mogli još organizirati prosvjeda. Znači to su dobronamjerni prosvjedi bez ikakvih incidenata, neće biti nikakvih problema, mi želimo samo najbolje za naš grad i to je to. Za prvi puta zadovoljni su odazivom, a ukoliko bude još akcija nadaju se i većoj podršci sugrađana, jer kako rekoše, ovo je problem svih nas.